Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. U Centru za djecu i mlade Ljubović trenutno boravi 20 maloljetnika, a svako dijete ima svoj individualni plan tretmana u ustanovi kazali su iz Ministarstva rada i socijalnog staranja MRSS sam znao da sprovodite razvojni projekat na ostrvu Mamula ili u vezi sa prirodom tog ostrva konstatovao je u pismu upućenom za Mihu Savirisu direktoru švajcarske kompanije u development koja kroz dugoročni zakup gazduje Mamulom. Proteklih mjeseci intenzivirani su građevinski radovi u prvoj fazi projekta Portonovi na mjestu bivše kasarne u Kumboru. Balkan koji je kroz istoriju interesantan geostrateški prostor ponovo je postao poprište borbe za uticaj svjetskih sila gdje se sada za uticaj bore Zapad i Rusija a korak pokušava zadržati i Turska. Organizacije veterana bivše OVK zatražile su da poginuli u sukobima sa makedonskim snagama bezbjednosti u Kumanovu 9 predsjednik Skupštine Ranko Krivokapić čestitao je svim građanima dan nezavisnosti 21. maj navodeći da se nada da će u buduće biti manje rasijanih crnogoraca po svijetu i da će se oni sve više vraćati jer su osnov bogatstva države. Danas kada Crna Gora slavi devet godina nezavisnosti raduje me da sam u Italiji i da ovdje promovišemo naše vrijednosti rekao je predsjednik Filip Ujanović otvarajući u Milanu nacionalni dan Crne Gore na planetarnoj izložbi Expo 2015. Crna Gora je Evropskoj uniji i njenim vrijednostima bila bliža prije 25 godina prije nego što je počela apsolutna vlast Demokratske partije socijalista DPS. Ocijenio je lider građanskog pokreta Urežarko Rakčević poručujući da građani zaslužuju bolje. Lider Makedonskog opozicijonog socijaldemokratskog saveza Makedonije CDSM Zoran Zajev izjavio je nakon razgovora u Strasburu s premijerom Makedonije Nikolom Gruevskim o prevazilaženju krize u zemlji da pregovori Jesu još počeli i da nakon razgovora nema ništa više da se kaže osim da je postignut zaključak da treba da se razgovara. U Dubrovniku je jutro razbijena grupa koja se duže vrijeme bavila nabavkom i preprodajom kokaina, amfetamina i marihuane nezvanično saznaju hrvatski mediji iz izvora bliskih policiji i državnom tužilaštvu. Nacionalna turistička organizacija Crne Gore predstavit će narednih dana u Beogradu u okviru Beogradskog manifesta turističku ponudu Crne Gore za predstojeću ljetnju sezonu. Gradonačelnik prijestonice Cetinje Aleksandar Bogdanović uputio je čestitku svim građanima povodom 21. Na područjima centara javne bezbjednosti Banja Luka i Trebinje, ali i u Hrvatskoj u toku je hapšenje više osoba među kojima ima i policijskih službenika zbog sumnje da su umješani u krivičnog djela organizovani kriminal odnosno krijumčarenje narkotika prvenstveno kokaina saznaje kliksba. Dvije bronzane statue konja koje su nekada stajale ispred sjedište njemačkog nacističkog vođa Adolfa Hitlera pronađene su među nekoliko ostalih predmeta iz ere nacističke umjetnosti. Vlada Kosova je preko ambasade u Skopju juče poslalo novu verbalnu notu Makedoniji u vezi za tretiranjem uhapšenih građana Kosova poslije sukoba u Kumenovu. Ekstremisti islamske države zauzeli su drevni grad Palmira u Siriji, saopštila je danas sirijska opoziciona observatorija za ljudska prava. Potpredsjednik socijaldemokratske partije SDP Ivan Brajović kazao je da svi dosadašnji kontakti koje ostvaruje u stranci tokom predstavljanja svog programa daju za pravo da vjeruje da će nakon kongresa 3 Predsjednik Crnogorske kulturne mreže Aleksandar Damjanović kazao je na svečanosti u Bijelom polju povodom Dana nezavisnosti da taj grad treba da budu primjer građanima ostalih crnogorskih gradova kad su u pitanju međunacionalni odnosi. Ambasador Slovačke u Podgorici František Klipka kaže da je proces proširenja Europske unije na Zapadnom Balkanu živ upravo zahvaljujući napretku Crne Gore. Opširnije na portalu www.crna.gore.me